Uvijek posljednji udarac gineš. Posljednji udarac gineš. Ne! Posljednji i ti gineš. Ne gine. Spasu se. Vein, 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 vein. Dobro, umrla je. Okej, posljednji udarac uvijek ginu. Znači, posljednji je najopasniji. U 90% slučajeva kad ubijaš Red Ward, gineš posljednji udarac. Tako da, desilo mu se. Desilo mu se, nije mogao to da odbrani i ćao. Odličan play bio, dobar, dobar. Probudi dete. Dete je iza dve sobe i troje vrata, tako da neće mu ništa biti.